Delegacija sa Univerziteta za nacionalnu i svetsku ekonomiju UNSS u Sofiji, predvođena rektorom te ustanove Dimitrom Dimitrovim, boravila je u radnoj poseti opštini Dimitrovgrad. Nakon razgovora iza zatvorenih vrata sa predsednikom opštine Vladicom Dimitrovim i njegovim saradnicima, usledilo je potpisivanje sporazuma i obraćanje medijima. Sporazum su potpisali predsednik opštine Vladica Dimitrov i rektor UNSS-a Dimitar Dimitrov. Cilj je u stvari početak zvanične saradnje naše lokalne samouprave i univerziteta. Inače, UNSS je univerzitet u Republici Bugarskoj sa sedištem u Sofiji, gde najveći broj naših meštana, odnosno naših studenata, bira taj fakultet, tako da je s te strane jako značajan. S druge strane, to je fakultet koji je praktično školovao većinu ministara mnogih bugarskih vlada, samim tim pokazuje koja je njegova veličina i značaj u Republici Bugarskoj, a ono što je za nas značajno, osim toga što ćemo približiti univerzitet budućim studentima i objasniti šta se sve tamo radi i koje su mogućnosti, nama je jako bitno kao opštini Dimitrov jedna saradnja upravo sa stručnim ljudima, sa profesorima tog fakulteta, koji bi mogli u toku raznoraznih naših aktivnosti, radionica, pomoći u stvari nama, našoj lokalnoj samoupravi, u razvoju privrede, malo te ne u opstanku, znači ljudi koji žele da se vrate i da žive na ovim prostorima. Dakle, mi koristimo svaku priliku da sa značajnim institucijama Republike Bugarske napravimo saradnju, da bi prosto mogli u narednim godinama da očekujemo pomoć u tom stručnom delu koje će nama kao maloj sredini sve više biti potreban i sve više faliti, obzirom da i mi više nemamo stručnjake iz raznih oblasti. Това е една практика, която нашият университет от дълго време провежда. Ние имаме много споразумение с общини, с местните власти. В същото време, и така че това продължава, в същото време ние имаме доста отношение с община Цариброд и с други общини тук от региона и с културния център. Така че до сега нямахме такова формално споразумение, но аз се надявам, че то ще даде основа за още повече инициативи. А те са насочени към това да покажем на младите хора, на тези, които завършват училище, че има възможности за продължаване на тяхното образование в България, в нашият университет, който е един от водещите университети в България, с международно признание, участие в международни алианси. Но в същото време да направим така с местната власт, както и на други места, с местната власт и местния бизнес, да покажем на младите хора, че има смисъл да се учи, но и да се върнат тук и да покажат това, което са научили, да продължат в своите родни места, което го правим и на доста места в България също. Освен това има възможности за съвместни проекти по трансгранично сътрудничество. Vladica Dimitrov je rekao da su osim sa gradom i problemima upoznali goste i sa nekim idejama, uključujući, kako je kazao, i vrlo važnu ideju o otvaranju povremenog graničnog prelaza koju su na neki način predstavili u Republici Bugarskoj. Republika Srbija je prihvatila našu ideju i zvanično je zatraženo od Republike Bugarske da se sa tom idejom složi, odnosno se krene u izgradnju jednog pomoćnog prelaza za sve naše ljude koji bi praktično radio samo 3 meseca u vremenu kada je naš prelaz, tako reći, blokiran tranzitnim putnicima iz najčešće Republike, odnosno iz Turske koji prolaze ovim koridorom. Tako da će nam UNSS i po tom pitanju ovoj pomoći, makar da se i taj problem na neki način signalizira i postavi visoko i u Republici Bugarskoj, gde je jako i bitno da se reši. От това пресъобщение ние бихме искали да поставим акцент и едно обръщение към госпожа Габриел, министъра на външните работи на България, да подкрепи тази инициатива, която ще бъде полезна и за бизнеса, и за културните връзки, и за нашите студенти, които учат в нашия университет и са родени тук. Така че надяваме се това споразумение да усили още повече това, което правим до момента. Ние сме посещавали и преди това училище от региона. Миналата година бяхме в училище Св. Кирил Методий.
Сега ще бъдем след малко в Пирот с Търговската палата и други училища в региона. Изобщо искаме да покажем, че има възможности за всички тия хора и те да се развиват успешно. Mogućnosti i uslovi za nastavak školovanja na Univerzitetu za nacionalnu i svetsku ekonomiju UNSS-a u Sofiji budućim studentima, učenicima četvrtog razreda, bit će predstavljeni sutra od 12 časova u gimnaziji Sveti Kirilo i Metodije.